da je njegova vlada 15 puta imala situaciju da je parlamentarna većina koju su vodili imala precizno određen datum stupanja na snagu pojedinog zakona, da je parlamentarna većina usvajala te zakone u roku kraćem od 8 dana, onom na koji se on poziva kao ustavni rok, i da je baš svaki put predsjednik Josipović u tom kraćem roku potpisivao te zakone. Čak je i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović jednom potpisivala te zakone. Jednom je slična situacija bila u vremenu premijera Oreškovića, pa je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović isto u kratkom roku potpisivala, a u našem mandatu to se dogodilo 4 do 5 puta. Zadnja dva puta bila su 28. lipnja, kada je naša parlamentarna većina usvojila zakon o socijalnoj skrbi i zakon o osobnoj asistenciji, kada je zakonodavac htio da stupe na snagu 1. srpnja. Dakle, potpuno identična situacija kao 28. rujna na 1. listopada. I tada nitko nije intervenirao i predsjednik je tada potpisao zakon praktički u roku od jedan dan i on je stupio na snagu onda kada je trebao. To govorim stoga što to dokazuje o zakonodavnoj praksi. Dakle, to nije bilo ništa neobičajeno, to je bilo nešto normalno što se događalo ranije, jer u nekim situacijama zakonodavac želi da baš pojedini zakon stupi na snagu određenog datuma. A ovdje je taj datum određen prije svega činjenicom da je Ustavni sud ukinuo raniji zakon s 1. listopada. I želja zakonodavca je bila da nemamo pravni vakum, to jest da nemamo nekoliko dana, a da nemamo na snazi zakon o izbornim jedinicama. Ono što je predsjednik Republike učinio ovdje pozivajući se na ustavni rok, je u svojoj biti čista obijest. Obijest. Zato što će ovoga tjedna, dakle u četvrtak, vlada ponovno predložiti zakon sa drugčijim stupanjem na snagu, sabor će ga usvojiti, a on će ga potpisati. I onda će on stupiti na snagu nekoliko tjedana kasnije nego što je moglo. Dakle, umjesto da je posvetio pola sekunde svog dragocjenog vremena prošli petak, ovoj temi, imali bi zakon na snagu, sada će doći do novoga rada Ministarstva pravosuđa, procesa koordinacije na razini vlade, rasprave o tome na uženom kabinetu, rasprave u vladi, slanje u sabor, posvete, ne znam, možda jednog cijelog dana rada Hrvatskog sabora, ponovno istoj temi koja je dva puta raspravljena, jednom na jesen, jednom prije ljetne stanke, da bi se onda ponovno usvojilo da bi opet stupio na snagu.